Pa ja se radujem da predsjednik Milanović dolazi na naše postavke. I zapravo to je jedino razumno. Dakle, svakom je jasno da ilegalni migranti ne mogu prelaziti državnu granicu kako im padne na pamet bez dokumenata. I možda ljudi ne znaju, ali oni zatraže azil i svi ti ljudi padaju nama na teret. Dakle, ili ćemo morati plaćati glavarinu za njih ako ih ne želimo primiti, jer smo prva zemlja u Europskoj uniji gdje su oni podnijeli zahtjev za azil, ili ćemo morati tu živjeti s njima. Pitanje je tko je sve među tim ilegalnim migrantima. Evo, predsjednik Milanović govori o tome da oni dolaze po socijalnu pomoć. Ide čak jako žestoko, ali ne nudi nikakav konkretan potez, konkretne mjere. Predsjednik vlade Plenković vodi istu politiku, ne želi poslušati MOST i poslati vojsku na državnu granicu kako bismo time poslali jednu odvraćajuću poruku da nećemo dopustiti povredu državne granice i da ćemo štititi sigurnost hrvatskih građana. I ono što ja mogu kao hrvatskim građanima obećati, ako mi daju povjerenje, moj prvi potez kao premijera bit će iniciranje slanja vojske na državnu granicu sukladno zakonu o nadzoru državne granice. Tako da, evo, ovo je problem ne za MOST, ne ulazi Zoran Milanović u naš prostor jer on nije kandidat na ovim izborima. Ovo je problem za SDP i ostale lijeve stranke. Pitajte njih što misle o tome. Do sad su zagovarali suludu politiku otvaranja i otvorenih granica i visokih socijalnih naknada, a znamo gdje je takva politika dovela zemlje zapadne Europe. Imate geta gdje ne smije ući ni policija, gdje eventualno može ući vojska, pitanje je može li i vojska. Imate nemire na ulicama, imate raslojeno društvo, mi to u Hrvatskoj ne želimo. Želimo sigurnost za naše građane, za naše žene, za našu djecu. Želimo da Zagreb ostane siguran, da ljudi mogu sigurno šetati po Zagrebu. Istraživanja pokazuju da je Zagreb, što se tiče noćnih šetnji, jedan od najsigurnijih gradova na svijetu. Mi želimo da to ostane tako i zato predlažemo konkretne mjere, zato smo glas razuma. Milanović je sada u ovoj opasci na istim pozicijama kao i mi, bio je na drugim pozicijama, ali očekujemo i konkretne poteze. Ako ih ne bude, znamo što ćemo raditi kada preuzmemo odgovornost za Hrvatsku. Može li on kao vrhovni zapovjednik nešto? On bi trebao inicirati to kao vrhovni zapovjednik, ali još uvijek u tom smislu nije nešto poduzeo. Pitajte njega hoće li po tom pitanju nešto poduzeti, ali i vlada i Ministarstvo obrane sukladno zakonu o nadzoru državne granice koji je donesen kada je MOST bio dio vlasti, dali smo takve ovlasti, dakle, vladi, da vojska može pomoći policiji u nadzoru državne granice. Dakle, spremali smo se već tada, u vrijeme dok smo obnašali vlast, kako bi se mogli povući ovi nužni potezi koje ćemo povući kada preuzmemo odgovornost za Hrvatsku.